Zbuna kultisty naigrali stube. Motherfucker kultist on guide discreditable kultaxo mansu Ide, no šuti više. Kvaru tijeku popravak u progresu. Šta to čuje, a? Zavjereš mi, šta, a? Mi smo širitelji zavjere. Ja sam čuja da si ti iz Crne Jame. Od koga se to molite, čuja? A od crkve svih mafijaša. Od koga drugog? Jesi čuo da je Gaćaman govna iz Crne Jame? O? Sjeno? Gaćaman for life! On je puno bolje od tebe. Čak, mislim da bi te ja mogao pobijediti u trci. O, stvarno! Onda ćemo to testirati ovdje i sada! Ajmo na trku! 3, 4, sad! Dobro, nisam te sada pobijedio, ali kladim se da te mogu pobijediti u fajtu.